Hvala vam lijepa, evo, nisam niti znao da ću danas moći progovoriti u jednom dijelu radničkog dioničarstva, ali ja ću vam u roku 5 minuta pokušati objasniti primjer stvaranja radničkog dioničarstva na način kako smo mi to sproveli u ITAS-u, Prvomajskoj Ivancu, koja je, dakle, firma bivši OUR iz Prvomajske iz Zagreba i danas se bavi, mogu reći, ta skoro jedina firma bavi se proizvodnjom CNC strojeva za vanjsko tržište i proizvodimo više od 90% izvoza za svjetsko tržište. A firma ITAS je bila privatno vlasništvo, vlasnici su bili privatnici. Moram reći da je u ono vrijeme, to je bilo 2005. godine, firma otišla u stečaj sa neisplatom plaće zadnjih 8 mjeseci. Radnici su ostali bez svega, firma otišla u stečaj i jedini način kako zaštititi svoje radna mjesta bilo je vlasnike istjerati iz firme van. Dakle, nismo branili firmu po ulicama ili trgovima, bilo je toga, ali uvijek je firma bila blokirana i bivšim vlasnicima se nije dozvolilo ulazak uopšte u firmu sa jednim jedinim ciljem da ne dođu do podataka i inkriminirajućih papira koji su ih dovodili zajedno sa kriminalom, gdje su svu imovinu koja je bila u vlasništvu firme prebacili na svoje novo osnovane firme samo s ciljem da se obezvrijede i da, dakle, cilj je bilo da firma ode u stečaj i da se uzmu veliki novci, ono što je u stečaju potvrđeno, 32 miliona kuna su vlasnici napravili štete. Stečaj kao stečaj je kao svugdje u Hrvatskoj je isti. Dakle, stečajni upravitelj dolazi i njegovo je da proda imovinu, šta je ostalo, i namiri vjerovnike koliko je to moguće. Kod nas je trebalo isto tako biti, međutim, mi smo stečajnog upravitelja istjerali i doveli smo stečajnog upravitelja odavde iz Zagreba, gospodina Ivana Polana, koji je imao tu socijalnu žicu, a nekad je radio i za sindikat, Savez samostalnih sindikata, koji je imao socijalnu žicu, gdje smo mi napravili stečajni plan da ćemo osnovati novu firmu i u toj novoj firmi svi radnici imaju pravo prema svojim potraživanjima koje su im bila priznata na Trgovačkom sudu da si prenesu, dakle, svoje potraživanje u vlasničku strukturu firme. To smo mi 2007. i učinili, tako da je ITAS danas dioničko društvo u vlasništvu radnika, imamo zaposlenih 190, to moram reći, od 1.3. ove godine, dakle, zaprimili smo još 12 novih radnika, što je danas u otpuštanju, svakodnevno vidite koliko ljudi ostane bez posla, evo, mi smo uspjeli zaposliti 12, imali i visoko obrazovanih, dakle, i diplomiranih inženjera strojarstva do onih, dakle, radnika koji su tokar, glodač, brusač, kolega Tomas to zna, on je iz tog branša, pa onda zna šta to znači. A danas, vizija danas ITAS Prvomajska je sljedeća, da bi do kraja godine mogli još zaposliti 20 do 50 ljudi. Narudžbe za taj dio posla kojega obavljamo imamo. Imali smo i mi problema, dobijete direktora koji vam radi isto kao i bivši vlasniki, a mi smo u poziciji da kao vlasniki firme mijenjamo direktora kad želimo, upravni odbor mijenjamo kad želimo, odlučujemo o novcu kad želimo, koliko ćemo zaraditi, toliko ćemo dijeliti. I ono što ima, ja moram reći, tu smo pioniri, ja mislim, u Hrvatskoj. Nisam još čuo za firmu nigdje, pa bila ono vlasništvo državno, u radničkom vlasništvu, da ima pogonsku komisiju.
to nisam čuo, jer taj čovjek iz Zagreba koji nam je bio stečajni upravitelj je iz njemačkog zakonodavstva uveo pogonska komisija. Šta to imamo mi, sindikat i radničko vijeće. Dakle, radnici su zaštićeni, informirani o svim događajima jer su i suvlasnici od prve do zadnje kune, kako bi se reklo. Ali da se još više produbi, proširi informacija ili možemo reći i vladavina nekakva tih radnika, osnovana je ta pogonska komisija koja se sastaje uvijek prije upravnog odbora. Dakle, mi smo bili i ti koji smo prvi u Hrvatskoj, moram reći da javni bilježnici nisu ni znali šta je to upravni odbor, jer je zakon postojao, nikoga nije sproveo, ali mi smo išli umjesto nadzornog odbora, učinili smo upravni odbor. Gdje isto radnik ima svoga predstavnika u upravnom odboru, radnici biraju svoga predstavnika, ono zakonski šta je slijedi, gdje radničko vijeće postavlja člana u upravni odbor, a i onako su i svi oni ostali zabrani od nas, jer mi smo radnici, mi smo vlasnici. I dok god, ja moram to reći, ne bude i u Hrvatskoj, da li to možda zakonski uvedeno ili bilo kako, kad se radnici ne ujedine i ne počnu misliti na taj način da će ostati, prvenstveno mislim, solidarnost, bez obzira na granu, na djelatnost, na bilo čega sindikata. Da bi sindikati trebali biti i misliti za radnika, za radno mjesto. Neće biti dobro Hrvatska. Čuo sam danas ovdje, kolega Klaus je pričao, sindikat je stao uz njega 98. Zajednica stala za njega, iza ITAS-a nije stao sindikat, jer sam bio onda član sindikata metalaca, zabranjeno. Tu je kolega Siniša, koji je predsjednik regionalnog sindikata, onda bio zaposlen u Savezu kao profesionalac. Zabranjeno je raditi sindikatu metalaca u ITAS-u, jer mi idemo protiv privatnog vlasništva. Imao sam Čačića župana protiv sebe, današnjega ravnatelja HEP-a Koračevića, sve su to stranački kolege. Gradonačelnicu grada Ivanca, isto stranačka kolegica, Čačić i kompanija. I mi danas, i onda, znate kako je bilo, sve to, sve njih je trebalo na neki način pobijediti. A pobjedilo se samo zajedništvo. I bili smo i dva sindikata u firmi. I ujedinili smo je i danas imamo svoju firmu. Danas imamo svoju firmu. To mogu s ponosom reći. I da velim, nadam se, sa tenzijom zapošljenja i visoko kvalificiranih radnika i visoko obrazovanih ljudi, nadamo se da će biti, čuće se još o ITAS-u dosta toga, jer mislim da smo i pioniri u tom dijelu radničkog dioničarstva na način kako smo mi. Dakle, mi smo uzeli nečije i danas pretvorili svoje. On nek dokaže to je njegovo, jer je na lopovski način dobio firmu. A za mene, onaj tko u dućanu ukrade šibice, cigarete, bilo koji, ga policija uhvati, je lopov. Isto je i za mene i poslodavac koji ne da plaću, isto lopov. Isto ime i prezime imaju. Samo šta onda tamo završi, a ovi koji su pljačkali sve ovo, nigdje. Još ih nagradimo možda po nekim koji... Tako je, onda još nagradimo na neki način možda neku drugu firmu, nisi sad ovdje suvlasnik, bit ćeš negdje drugdje ili vlasnik. Evo, ja sam samo pokušao u kratkom reći da smo i štrajkali glađu i ostali bez struje. Da bivši direktor firme sve strane partnere za koga smo radili obavještava da je u firmi nekakvi luđaci, ljudi koji ne shvaćaju, koji su valjda prolupali da uništavaju imovinu, strojeve, sve ugovore raskinuo. Dakle, kompletno sve, nema više proizvodnje. I u takvom situaciji ipak smo mi uspjeli, dakle, to je bilo 2005. U prvom mjesecu 2006. mi smo nastavili proizvodnje. Malo, ostalo nas je, bilo je zaposleno 350, bilo nas je i 900. Danas imamo 190, a nadam se da možda ćemo se više družiti, da budemo mogli reći, evo ima nas 200
250, ne? Onda ću, budem sretan, to mi je cilj. Ne? Hvala vam lijepo. Dakle, ako netko ima pitanja, izvolite. Vi ste znači većinski vlasnici sada poduzeća. Da. I pazite, Matočok je došao u časa kada je došlo do ovih promjena i pitao me šta bi napravio. Da ima pare i da može dati radnicima da otkupe industrijsku gradnju. To se dogodilo. Matočok je bio prvi koji je otkupio u ime radnika industrijsku gradnju. Ali su ga sprečili odmah. Završio sa srčanim udarom i otišao. Od tuda se divim tome, to je jedan od načina i mislim da bi se trebalo koristiti sve više taj članak Ustava, mislim nekada je 6, gdje se daje pravo udjela radnicima u odlučivanju, a ono što sam ranije govorio, inzistirati u firma na udjelu odlučivanju u odnosu na uloženi rad u proizvodu. Tu bi se našla neka mogućnost zaštite radnika uz ovakav opet zakon o dioničarstvu i izmjeni zakona o radnim odnosima, ukidanju nadzornih odbora i upravo postavljanje upravnih odbora unutar prirodne organizacije, jer takav upravni odbor mora raditi u korist radnika jer živi i on zajedno s radnikom od onoga što zaradi. Toliko, hvala. Izvolite. Ja bih samo, taj primjer je super, kako ste objasnili, samo mi sad nije jasno da vjerojatno ste imali ispitno ročište u utvrđivanju sve. Ja, taj dio sam poslučio je stečaj. Je bilo, ispada da je procijenjena vrijednost nekretnina bila u vrijednosti potraživanja radnika, znači priznatih tražbina radnika. Je li bilo i drugih vjerovnika, kako ste riješili problem, jesu li oni sad isto suvlasnici i kako ste riješili taj problem ako ste vi 100% vlasnik? Ovako, u prijavljenim tražbinama na Trgovačkom sudu kad je otvorili stečaj, radnici, dakle od one imovine koja je ostala u firmi, je ostalo 3 milijuna 400.000 kuna. Ništa više. Sve su prijašnjim potezima lopovskim svu imovinu, sve nekretnine, strojeve, sve su iznijeli na druge firme. Onda šta je stečajni upravitelj zatekao svojim dolaskom, od toga ostalo je 3 milijuna 400.000 kuna. A ukupno potraživanje su bilo 32 milijuna kuna prijavljeno. Od toga su radnici, zaposleni i bivši radnici koji su imali svoje potraživanje, imali 52%. U tome je bit. Dakle, znači ti 52% je 311 radnika ostvarivalo sa svojim potraživanjem. Svi su oni dali meni punomoć da ih ja na skupštini vjerovnika zastupam, gdje ako jedan, dakle, odlučuje se sa 50 plus 1, dakle, ja sam imao 52%, o načinu vođenju stečaja, ja sam i stečajnom sucu i stečajnom upravitelju odlučivao smjer. Sa svojim, jer skupština odlučuje, jer iznad stečajnog suca i stečajnog upravitelja je skupština vjerovnika. Tako. Hypo banka je imala 20 i nešto posto, to je 7,5 milijuna kuna, ali su imali hipoteku. I evo, mogu reći još dan danas, mi radimo u toj hali koja je u Hypo banke, ali Hypo banka ima problema koja je u takvoj situaciji kako je, tako da nisu se čak ni pojavili, jer kao ITAS DD u stečaju još uvijek postoji zavedena u sudskom registru. Iako je ITAS prvomajska firma, je trgovačko društvo sa novim ljudima, sa svim ostalim, ali svi sporovi, sudski, 13 sporova im, o povratku imovine opet, dakle, vraća se ono ITAS prvomajskom, a stečajnim planom, stečajni upravitelj posebnim ugovorom svu imovinu po dobitku sudske pravomoćne presude vraća u firmu ITAS Prvomajska.
Ali moram reći i ovo da smo sa bivšim vlasnicima 21.12. prošle godine uspjeli postići vansudsku nagodbu gdje oni vraćaju svu imovinu u ITAS Prvomajsku, ne u ITAS DD, nego u ITAS Prvomajsku, koji su priznali svoje kazneno djelo za koje se terete podignuta optužnica 2008. do dan danas nije još niti prvostupanjska presuda donesena, gdje potvrđuju, dakle, nasjeli su na jedno, ja sam to i poslije objašnjavao, dakle, oni su potvrdili da su ukrali imovinu i sad nam ih vraćaju, ali su kazneno djelo počinili, oni kazneno djelo po državnom odvjetništvu koje je pokrenulo optužnicu, istragu i oni će za to odgovaraju, evo petog trećeg imaju sad ročištu, to je ja zovem velika četvorka s ovim, koji su ta kaznena djela sproveli. Dakle, uspjeli smo, još evo ostaje nam nekakvih 30 dana, da taj sporazum vansudsku nagodbu provedemo, jer po našem sudovanju, Visokom trgovačkom sudu i Trgovačkom sudu u Varaždinu, nema šanse. 7 godina je prošlo i onda pokušavate preko vlade, bilo koje, bila ona HDZ-eva, bila ova danas, jer naš gradonačelnik grada Ivanca je potpredsjednik sabora Batinić, HNS-ovac. Pa nema šansa da ide protiv Marija Brezovec s kojima je bio. Ili da lobira nešto na sudu, Visokom trgovačkom sudu, dajte ljudi, presudite nešto. Pokušali smo preko HDZ-a, bio je onaj Bošnjaković. Šta se dogodilo nama? Kontra. Imali smo saborske zastupnike iz Varaždinske županije koji su došli kod ministra pravosuđa, dobijemo za 2 tjedna Visokog trgovačkog suda, sve se vraća na ponovni postupak u Varaždin. Oni su riješili problem. Znači, mi nismo više imali vremena čekati, išli smo na ovu sudsku nagodbu koju smo Demi sa sva imovina vratili unutra, to je nekakvih do 20 miliona kuna, oni su optuženi za 22 miliona kuna, gdje bi trebali, dakle, imati svoju imovinu, strojeve, u to su uključeni strojevi, imamo, dakle, nekretnine, imamo strojeve, imamo znanje, imamo ljude, imamo tržište, ja mislim da ćemo uspjeti. Dobro, imali ste stjecaj okolnosti, da ste bili većinski vjerovnik i mogli ste dolaziti na vijeću, na odboru vjerovnika i na vijeću. Je, je. Dobro. Hvala još jednom, sad imali kratko pauza, 5 minuta.